Hej ja sam Tea i dobrodošao, dobrodošla u Radim po svom podcast. Na pravom si mjestu ako razmišljaš o poduzetništvu ili već gradiš svoj biznis i želiš ostvariti velike poslovne ciljeve i to na autentičan način i u skladu sa sobom. Kroz ove epizode podijelit ću s tobom kako graditi biznis i prijeći na sljedeću poslovnu razinu uz osjećaj uzbuđenja, ispunjenosti i samopouzdanja. Spremni? Ok, bacimo se na novu epizodu. Dobrodošli u novu epizodu Radim po svom podcasta, drugu redu u video formatu. Prije svega hvala svima vama koji ste prošli tjedan podijelili vlastite dojmove prvom video epizodom koju sad možete pogledati na YouTube kanalu, naći ćete me pod Čini mi se, na temelju barem vaših povratnih dojmova kao i ograničenih brojki u ovih posljednjih tjedan dana, da je ta epizoda bila nešto gledanija na youtube od prethodnih. Tako da čini mi se da bi zajedno sa mnom moglo biti još vizualnih tipova u ovoj zajednici koji vole i video komponentu sadržaja, zbog čega se veselim nastaviti istraživati, odnosno nastaviti ovaj eksperiment zajedno s vama. Ono što ste mogli primijetiti je da sam prvu epizodu snimila uz minimalnu pripremu prvenstveno kako bih sama sebi smanjila očekivanja. Kako bih počela malo na što jednostavniji i mogući način i time povećala vlastite šanse da ponovno sljedećeg ponedjeljka, što je danas, sjednem i snimim novu video epizodu. To je inače nešto o čemu i James Clear u svojoj knjizi Atomske navike priča jako puno, a to je da se svakom promjenom krenemo malo, što je većini nas potpuno neintuitivno, kako bismo onda kroz vrijeme dosljedno primjenjivali, odnosno dosljedno se vraćali nekoj navici. Kako bismo povećali šanse da se to i dogodi. E sad, evo nas u novom ponedjeljku, za vas srijedi kada će ova epizoda biti objavljena. I danas želim s vama pričati o temi testimonijala. Prikupljanja testimonijala, odnosno traženja testimonijala, što je vrlo stresna, emotivno nabijena tema što zna svatko tko ikad tražio povratnu reakciju za vlastiti rad ili vlastitu uslugu. Tema je inspirirana sa genijalnim pitanjem koje je prošli tjedan stiglo u moj inbox. Konkretno, Ana je postavila pitanje za koje znam da je primjenjivo za svakoga od nas. I svakom poduzetniku je kad tad prošlo kroz glavu ovo konkretno što Ana dijeli. Pročitat ću, podijeliti ću s vama pitanje, a nakon toga nastavljamo pričati o testimonijalima. Kako prikupiti testimonijale zbog kojih će se vaša usluga ili program prodavati uspješnije? Ana kaže sljedeće: Kad pitam klijente smijem li objaviti njihove pozitivne recenzije, ne osjećam se ugodno i imam osjećaj kao da nešto moljakam. Shvaćam da je to pitanje Mindseta i da ako dovoljno puta Uđem u tu situaciju Na kraju ću se riješiti neugode Ali imaš li možda već neku epizodu Ili podcast ili objavu gdje si govorila o tome Ako ne, šaljem kao ideju Jer vjerujem da nisam jedina Ana, definitivno nisi jedina Pratim te svugdje Primjenjujem ono što učim na akademiji I vidim rezultate mm. Hvala Ana, hvala ti prije svega na ovoj povratnoj informaciji, a s druge strane na sjajnom pitanju. Ne znam kako, ali testimonijali nisu tema koju sam obradila do sada i mislim da je ovo pravi trenutak da pričamo o njoj. Prije svega, zbog čega je toliko stresno tražiti testimonijal? Ako pogledamo traženje bilo kakve povratne informacije, zapravo se jednako izlažemo potencijalnoj kritici kao i pohvali. I ako pogledamo naše pretke, tamo nekad nekad davno, bilo kakvo izlaganje kritici ili odbacivanje od strane zajednice je značajno drastično smanjivalo naše šanse za preživljavanje. Zbog čega je to bio jedan od vrlo izraženih strahova i ta jedna potreba za pripadanjem zajednici je bila vrlo, vrlo prisutna. Tu potrebu smo nekako ponijeli sa sobom i ovo moderno doba, pri čemu svaki put kad se izlažemo potencijalnom odbacivanju od strane zajednice, kao što recimo javni nastup, ali jednako tako i je traženje feedbacka, bude se iste emocije kao tamo nekad u prah doba. Mislim da bi bilo vrijedno da se u slučaju ove teme stavimo u poziciju nekoga tko daje testimonijal. Jeste li ikada dali testimonijal nakon neke usluge, nekog programa, korištenja nekog proizvoda? Ja prva jesam. I kada se stavim u tu ulogu, kada se prisjetim pojedinih iskustava kada se to dogodilo, želimo razmišljati o tome kako ste se tada osjećali. Iz kojih razloga ste tada dali povratnu informaciju ili feedback. Ja u pravilu volim feedback dati kao oblik podrške. Dodatne podrške nekome čiji rad cijenim. I ako sam dobila vrijednost kroz rad s nekim mentorom, kroz neki online program ili edukaciju, ja sam prva ta koja voli uložiti vrijeme kako bi dodatno podržala taj rad te osobe, a s druge strane omogućila da taj rad dođe do drugih ljudi kojima potencijalno može pomoći. Drugih ljudi koji su slični meni, dijele slične izazove i zahvaljujući mom testimonijalu će možda donijeti odluku raditi s istom osobom ili proći kroz isti program. Zbog toga si između ostalog volim dati truda, volim kada netko i traži moj feedback, volim si uzet pola sata sat specifično samo za taj zadatak, volim razmisliti o tome što sam zbilja dobila kroz određeni program, kao i tko će čitati taj testimonijal i na koji način mogu iskomunicirati, najbolje iskomunicirati vrijednost koju sam dobila. Čak i kad se radi, ono što je važno kad pričamo o testimonijalima, važno je da stojimo iza njih, barem je to moja vrijednost kojim se vodim. Ako u bilo kojem trenutku netko pročita moj testimonijal negdje, ja želim biti u mogućnosti stati iza svake riječi koja je napisana. Jednako tako, čak i kad se radi o iskustvima koja možda nisu u potpunosti ispunila moja očekivanja, čak i tada znam da postoji nešto pozitivno što mogu istaknuti. To je jednostavno način na koji sam istrenirala svoj mozak da u svakoj situaciji traži nešto pozitivno. I nekad je to jednostavno grupa ljudi koji je određeni edukator okupio ili određeni odnosi koje sam ja ostvarila tijekom nekog programa. Ali u svakom slučaju, Volim u svakom iskustvu pronaći nešto pozitivno, kako bi ja prije svega naučila nešto iz toga. E sad, iako je ovaj razgovor otišao u smjeru davanja feedbacka, što mislim da je dio iste priče, lice i naliči je istog novčića, um, jednako tako taj stav možemo primijeniti i na traženje feedbacka. Odnosno, načine koji dajemo feedback i gledamo na davanje feedbacka pomoći će nam i kad se nađemo u suprotnoj ulozi. Ja općenito volim na traženje feedbacka umjesto kao na moljakanje gledati kao na poziv da netko sa mnom podijeli vlastito iskustvo i možda dodatno podrži moj rad. Jer klijenti s kojima radim u pravilu to rade samo inicijativno. Sami često na nekima od zadnjih kolova pitaju gdje i kako mogu podijeliti vlastite dojmove. I možda sama ta perspektiva da traženje feedbacka nije moljakanje, nego davanje prilike drugima da nas dodatno podrže, odnosno traženje onoga što nam je potrebno ili što želimo, što je predivno u bilo kojem odnosu. U svakom odnosu, svaki put kada tražimo pomoć ili tražimo ono što nam je potrebno ili što želimo, zapravo dajemo priliku drugima da to nam poklone. Odnosno, dajemo priliku da taj odnos bude bogatiji. Ne znam koliko sam dobro uspjela ovo objasniti. Tipkajte mi u svakom slučaju, nakon svake epizode, posebno sad u ovom tesnom periodu, vlastite dojmove pitanja kao i vlastite razmišljanja na ove teme o kojima razmišljamo o kojima pričamo. Nego, čak i kad na testimonijale gledamo kao na priliku za dijeljenje dodatne podrške ljubavi prema nekom brendu ili nekoj osobi, nekom proizvodu, i dalje se taj proces traženja feedbacka može činiti umjetno. Može djelovati nekako nategnuto i neprirodno. Kako to najčešće izgleda? Tako da dođemo do zadnjeg nekakvog poziva, zadnjeg razgovora s klijentom, do zadnjeg nekog trenutka u suradnji i u tom trenutku cijeli razgovor vodi prema tom jednom trenutku u kojem trebamo pitati želi li ta osoba s druge strane podijeliti vlastite dojmove suradnjom. I baš zato, zbog svih onih emocija koje smo spomenuli, taj trenutak može biti stresan. Jednako tako, kako to može izgledati u nekakvim grupnim programima ili online programima, je da nakon završetka programa pošaljemo službeni mail u kojem tražimo feedback. Nakon toga, ako osoba ne podijeli svoj feedback, šaljemo Follow up na koji možda nitko ne odgovori, pa možda pošaljemo još jedan follow up i onda naš mozak na neodgovaranje na takve mailove eh, pronađe najgora objašnjenja. A objašnjenje u pravilu zvuče ovako, znala sam znala sam da nije zadovoljna. Znala sam da sam trebala dati još i ovo. Znala sam da sam trebala uključiti još i ono. Znala sam da ovaj proizvod uopće ne vrijedi. Znam da ja uopće ne vrijedim i tako dalje i tako dalje. Sigurna sam da se neki od vas mogu prepoznati u tome. Umjesto toga, puno češće, puno češće objašnjenje je da je netko pročitao mail, otvorio formu, zaključio da je želi ispuniti kad će imati malo više vremena, onda se dogodio život i jednostavno nikad nije došlo na red. To je puno realnije objašnjenje od toga da netko nije zadovoljan ili da naš proizvod ne vrijedi. Ali to je tema za neki drugi put. Ono što želimo, barem ono što sam ja odlučila promijeniti u sklopu svog brenda, je prirodnost tog procesa. Zaključila sam da umjesto tih umjetnih koraka Želim učiniti i taj dio korisničkog iskustva što prirodnijim. Kao što je u ostalom i svaki prethodni korak. E sad, to ne znači da ne koristim uobičajene forme, feedback forme. Recimo, u sklopu Akademije postoji mail koji stiže od prilike mjesec, mjesec i nešto nakon pridruživanja programu u kojem stoji nekoliko jednostavnih pitanja. Konkretno, bez obzira na vrstu programa, postoji nekoliko pitanja koje ja volim postaviti klijentima s kojima radim i koje ću podijeliti s vama čisto za inspiraciju. Čisto za inspiraciju kao pokazatelj da feedback forma ne mora biti ništa komplicirano i kompleksno. Što više, što je jednostavnija ta forma, što je manji broj pitanja, veće su šanse da netko zbilja ispuni i podijeli svoj testimonijal. Konkretno, tri pitanja koje volim postaviti su sljedeća. Gdje si se nalazio nalazila prije ovog programa ili prije naše suradnje, kako si se osjećala tada. Želim njihovim riječima ču, čuti kako izgleda ta točka A. Drugo pitanje je gdje se nalaziš sada nakon programa, kako se osjećaš sada, kako tvoj biznis izgleda sada nakon naše suradnje. I treće pitanje zapravo ovisi o vama i često ga mijenjam. Ponekad volim pitati da netko ocjeni program prema sljedećem pitanju koliko je vjerojatno da bi preporučio ovaj program ili uslugu prijatelju, kolegi ili poznaniku od 1 do 10. To je inače nešto pokazatelj koji se zove NPS Net Promoter Score, što je pokazatelj koji se često koristi u korisničkom iskustvu, u ocjenjivanju korisničkog iskustva. Jednako tako možete pitati svoje klijente ili sudionike koja je jedna stvar kojom se najviše svidjela u tom programu kao i koje je jedna stvar koju bi eventualno dodali ili promijenili kako bi program bio još bolji. To je zapravo primjer maksimalno pet pitanja koja ja volim postaviti u sklopu svojih anketa. Najčešće se trudim da taj broj bude do tri. E sad, čekaj kada bi netko uložio vrijeme i trud, a postoje klijenti, sad mi konkretno padaju na pamet nekoliko imena, postoje ljudi koji su uložili i do tjedan dana vraćanje istim pitanjima, nadopunjavanju tih pitanja ispunjavanju upitnika. Hvala svima vama koji znate da ste među njima. Čak i u takvim situacijama, ono što sam primijetila je da taj feedback kada bi nastao sa nekoliko tjedana odmaka u pravilu nije bio na istoj razini energije kao što je to tijekom programa ili tijekom usluge, kao što je to u trenutku u kojem se transformacija već događa. I to je razlog zbog kojeg danas uz ovu formalnu, recimo, anketu, feedback formu koju šaljem u sklopu Akademije, danas puno radije. I sad, ovo je ključan dio. Ovo je ključan trenutak ove epizode. Danas puno radije feedback prikupljam tijekom iskustva. Konkretno želim s vama podijeliti tri primjera na koja danas prikupljam i feedback u sklopu svog biznisa koji je zapravo Napredivan način nekako sumira energiju i transformaciju koja se događa, a s druge strane događa se razmjena feedbacka na najprirodniji mogući način. Spremni? Prvi način na koji prikupljam, redovito prikupljam feedback u sklopu svog biznisa su grupni webinar ili grupni programi gdje sam primijetila da se u četu tijekom takvih predavanja i druženja događaju najljepše moguće razmjene. U četu bi dobila takve predivne testimonijale koje nikad do tada nisam vidjela u formalnim formama i anketama, jer energija nije tad tamo prisutna. I umjesto da tražim od sudionika da nakon programa sjednu pa se pokušaju prisjetiti kako im je bilo, umjesto toga screenshotam komentare na Zoomu konkretno i Anonimno, ili ako tražim ovoga, dozvolu onda s imenom i prezimenom, podijelim te komentare na instagramu i spremim ih u Highlights. -a. Jer ti komentari koji se događaju u trenutku zapravo najbolje prenose energiju nekog programa. Drugi način, koji također primjenjujem je recimo u sklopu mastermind cheta. S obzirom da je Telegram u sklopu Mastermind tijekom ta tri mjeseca toliko aktivan i toliko toga se događa i toliko uspjeha se dogodi za svakog od sudionika, ono što volim je svakih nekoliko tjedana otvoriti dijeljenje vinova, dijeljenje malih pobjeda. I onda kada svatko podijeli vlastite pobjede, također volim to sumirati i podijeliti u obliku storija na Instagramu. Ponovno predivan način kako zabilježiti trenutnu energiju i emociju nekog klijenta ili sudionika programa bez one umjetne administracije i razmjene mailova. Treći način kako to danas volim raditi u vlastitom biznisu su kolovi s klijentima u živo, jedan na jedan. Kad se radi o privatnim pozivima na kojima pričamo o zanimljivim uvidima o novim zaključcima i rezultatima do kojih Ken dolazi u tom trenutku. Često se dogodi da podijeli najljepši mogući uvid, osvrt na naš rad, često spontano podijela ono što mi je najvrijednije u suradnji. I tada, u tom trenutku kad se to dogodi, često znam reći wow, ovo je bilo predivno i sigurna sam da bi donijelo vrijednost i motiviralo i druge poduzetnike koji se nalaze u sličnoj situaciji. Kako ti zvuči da to kratko zapišem i podijelim anonimno na Instagramu? Ponovno, 100% njih kaže da i većina njih čak u tom trenutku kaže zašto anonimno? Slobodno me potpiši. I onda i oni to rišeraju na svom profilu. Tri jednostavna načina kako tražiti povratnu informaciju, kako zabilježiti te testimonijale i onda ih podijeliti sa ostatkom zajednice na jedan prirodan, intuitivan način. Kako vam to zvuči? Kome od vas ovo zvuči kao zanimljiv pristup koji želite testirati u svom biznisu već ovaj tjedan? Jako, jako, jako me zanimaju vaši dojmovi i vaše razmišljenje o ovoj temi. Ako imate vlastitih dobrih iskustava, dobrih praksi, definitivno ih podijelite u komentarima ispod ovog videa, odnosno na Instagramu gdje ćete me pronaći pod etteazavacki. Bilo mi je jako lijepo pričati s vama o ovoj temi. Hvala Ani još jednom što je postavila pitanje. Inače, najbolji način da nominirate neku temu je da mi pošaljete mail na tea.radimposvom.com.hr Okej okay. Puštam vas da testirate ove ideje u praksi, a do sljedeće epizode navijam za sve vas. Hvala ti na druženju. Nadam se da ti je ova epizoda dala novu perspektivu za razmišljanje i primjenu u tvom biznisu već danas. Jer ako ne sada, kada? Već danas imaš sve potrebno za izgradnju posla i života po svom. Ako ti se sviđa Radim po svom podcast, pozivam te da ga ocijeniš i ostaviš recenziju. Također, ako još nisi, klikni na link u bilješkama ispod epizode i istraži besplatne resurse i treninge koje redovito osvježavam na svojoj stranici. Klikni na link, a mi se slušamo već u sljedećoj epizodi.